ovdje, dakle, ona imala svoj riječnik Usarića dole. Opa, tinda, anda, linda, tanda, indulos, pindulos, hapda to. Ali još šta ne iđe, da stane sa športa spada. To moja pranena. Pranena, ja. To moja pranena. Ja, Tima je nena, Tima je bila posebno, ona je imala ovi hantalofu. Evo, ja. Ali do penzije rat upati i sada obaveza na poslu, zovu me, iđi, javi se, iđu ovi za sebe, prijavi, a počela gibira, evo kako ne mogu ja pisati, ići, javi se, ne daj Bože sutra je poginem, riječ je otišao radi gibiri, a nije mi stalo da imam rane, a tako bi rekli, radi gibiri, otišao se, javio se u vojsku. A i godine su mi bila već preko 40, sam još prešao bio. A imam traktor i oni mene subotom i nedlju da vučem drva ovim borcima i to iz Trpke šuma odozgoj pod Pećaj. Kad sam prvi put pošao, bo me su crijeva, sokretao ovako, ni znam kud idem, mislit će da ja vučem sebi ta drva. To sam radio, nisam podrogio u Plikovcu, subotom i nedlju. A ova dva brata su ugovorni Srebrenik, koliko drva, otud od Rašlja, ono, i goviće traktori u šupama, a oni njih odavde govne, morali praćit naspe nafte i hajde. I mene u vozu, žive ovaj travaži u komšu jednog, mene pita, ne mogu ga stignut, to će ti on, popuna kaže, četvrtog bataljona. A četvrti bataljon je na tamo, kako se zove, Čeliću. Čovjek podrobi traktor, kući, drva, vuče on iz sebi, ali šta god je vuče, oni čuju kamion iz Srebrenika i pokupe od njega i opet. I nek traži da popuna, on je plaćao, neki je bio, ne znam odazgo ko je bio dole u Vojnom Osijeku, on je plaćao da ga ne iđu, mlađi je bio. I mene to nešto važno, znači čovjek kad traži opet da ga ili da on plaća, ja čujem da on plaća to, ja nisam plaćao bar ništa. Ja sam mu rekao, podrobio, ostavio i prikod, sve sad bi lakšta. Kazao kome su doba, to je već oće u kući, pa hoću ja Prikovac, ali ne vema, evo, sačekam brata koci i on je odvuku. I uzmem ja gume, treći dan ponovo meni poziv da odrva vuče, a neće više, pošto meni ovo reče ne broji se to. To je kaže civilna zaštita, ne broji se. A ne broji se, ja sam već, to je već 94. godina, znači gotovo 2 godine rata. I subota i nedlja, a ovi dana posao iđe. I to broje nas naši iz Sardine, koliko nas ima u nam Tamniću, da prođemo u tuzu. Pa opet odazgoj gor da ne pričam, one tačkice, neke bonovi, pa da i mene jednom nasade, ona jedan, ono odavde rodom, da ja idem dignuti hranu. Kad sam otišao u moje Sardijanama, ono, na Ircu, lako je, izbjeglice, ono, sve i sad uspio na obrok. On je me dao, on je 4-5, on je u truku dobro sjećao neko ko markice. Ja. On je 4-5 obroka da digne i manamo mene, ona zemlja me s njih zdeli, poznaće me ko pa će nije došao iz Srebrenika ovdje da jede, a ja njima, on je me dali kantu i odšao tamo. Nikad rekao, mene više nešte i rodica do ženske stanice ima blizu, pješke izno, ono to. Oni se crkvi osmijeli što se oni mene nasladili da ja idem njima donijet, da oni ne stoje u redu jer tam bilo rudnih prije pa je restaurovano na velike, odmah onda je. I ja nisam više nikada ni otišao tamo, a jesam tamo kod Zeljske stanice i doktora Šareca, to mi je ostalo sjećanje, čovjek plaće poznao. Kad sam ja u školu pošao, lekarskom mi dao i poslije ga našao na ženici, on ljapak, ja kaj nemam, Beganeviće, nemam šta da jedem, a nije otišao. I on je meni ispričao sve kako je, kad me posle razbolio se na liniji i ovdje neki meni probao je ovo, probao ja ne mogu da hodam. I mislim se ja sada smijem li otići doktoru gore tom svom na željeznici. A da bi otišao na liniju, oni su mene, ja rekao za ovo, neću voziti više drva, odmah, prošlo sedmica. Poziv jedan drva, neću, ja odbio. Drugi dan, isto treći dan, čovjek dođe, vidite, snalazi se kako hoćeš. I poziv da dođemo ovdje gdje je sad Galašić, to je bila i uprava tog 4. bataljona, Lika, živje i sad kod tog komadanta. A Dunovo je kad je počeo rat, on je Dunovo bio tamo u Austriji gdje je bio. Da je bio, ne bi ginuli ljudi na, ovdje na, kako se zove, Vodović? Nije, nije ovdje, ba na Smoluću. Na Smoluću, nego bili ovdje, on je, kad je vidio da onda, on je tu. I on oni poziv tamo, hoj, joj, kako oni, tamo piše koliko djece ima, koliko sutra kaže, na Celić, daba na Celić. Čuo sam za Celića, nikad rekao prije nisam imao. I mi smo odavde, kusmo mi doli išli preko ekonomije, pa malo taj, ono, u 9 onda je poziv, dok dođemo tamo, pod Majevicu, mrak. Rov je bio ovo secija, zavuce djeca nam dođoši, ja sad najstariji. Znam da sam dobio za novu godinu 50 maraka u autobusu našli, ja bio najstariji i trožili najmlađiji. I u autobusu od Celića kad smo se vraćali, a po 9 dana se bilo. Kad uvijek je 9 dana da autobus ne iđe, ovo i sad što vozi Šalović, njegov otac. Ostavi nas jednom dole. Preko provugi da je stupao štange, nema šlep štange, ja i ovaj jedan neveće me zivići, to hoće štange da prvom jer cijeve ovolika voda, nema šlep štange. Tako da smo mi na liniji, ja, Celić, i 6 mjeseci. Nebo gori toku noći, ja mislim ne ostane niko živ kad ujutro opet se čuje. Čuje se muzika tamo, oni pjevao, Alija, ostala Tedrina, to mu da je Dina, muzika u Srba. Tam smo bili 6 mjeseci i posto pribaci nas na Brčko, na Jagodnjaku. I na Jagodnjaku sam još godinu. I dol sam, i sad me ispao što granata razbila mene, imao živje, ne znam za ovog trećeg. Mujo, možda ga izdavate u Srebreniku, Smajlović. Nas trojica bili dole, za 1. maj 95. Ovako je vrijeme bilo, i kad su oni sasvili ispred nas, nema rova u zemlji, nego zgrade su sve, pa kad je to zakucano. I ja sam bio na nekom frižideru skozi, gor pa je još bio stolić, kad je to sroljalo, oni krovi odozgo sve na mene, a dol je ploča bila, oni drže krmke, pa, a mi smo unutra, bila je hrana i bilo je tu i pića, interesantno. Ja sam tu dežao, jedan je mujo je zaštalom jednom dežao, a ovaj treći je bio zakućao. Kad je to sasulo, ovaj jedan poletio jami da nađe gdje je imao neko potoka i njega ovdje prikliještilo oni okviri. On je žlijeze tu primijetio, čovjek je kao razbio se. Ja sam s onoga mene razbilo od beton do odozgo, a mujo je najbolje prošao ovaj, on je najmlađi bio. Njega je hitlo u zrak, a dol, ali je bio stajnjak onaj, pa je to prošlo već 4 godine, koliko već, kako nema nikog, to je ko tepi. I on je najbolje prošao i da ga pita, a mene je zadeslo na onom ploču, gdje je bilo, gdje su oni one krma držali ispred, pa pod košem, a oni su išli. I tako da sam joj ostatio kisnu, pa sam posle govorio 3 pršljena, ali eto vučem do sad, to je 95. za 1. maj. Nisam nikuda ne išao, ono, oni su tam javili da je taj rov otišao, razbacao, nema ništa, međutim mi smo se u jednu uvalu sklonili i ovaj taj mujo, on se onoga odnijel odmah to, ma to odbija se, ono, odbija se, im se ona, kako... Znači, prošlo se ono, sito rešeto? Prošli i sito i rešeto i prvi, kad je primirje, ono, potpisano, sad, ja sam već koliko sam imao godina, tada je 95. i to je, pa 55. je dođi tad, 50. do 95. 45. Prvi smo na otpustu. I znaju oni odavde da će već treba po godištima da odmah smanjuju. Ali interesantno, povukli se mi sad odozdo sa ti Jagodnjak. Ono koliko je 2-3 km od linije, i sad pravimo sad u kuće, odmah ovako, isto javili iz grada, koji su ovi sastavljeni, to su tu ljudi po 150 km, viče HVO, HVO, gdje je bio do sad, HVO mi držaju liniju komplet odbrčkog, pa tam do, kako se zove, Oraše gdje cijete put do Lontara. Sada HVO kad je već i oni supe pravi neki, i mi smo otišli dole, naveče nama cita, ujutru oni nemaju s nama ništa. I to je naš kapetan što je bilo... Raskrstili, jel to? Mi imamo nas trojica koji smo po godištu otpuštali. I ovako vučnako, više mi sa vama nema ništa. Rekao, nismo mi došli pali odozgodu, nas vrati u Srebrenik. Pa kaže, možda će biti večeras tamnići. A ujutru kuće mi je ja, onaj HVU što je dovuče kolica hrane. Ima i banana, u nas je bilo pojam, kvaka banana, vrat. Puna kolica i ja njega, po priči znao sam, odakle ste jedno, ja sam isto zlepote, ono sad ne znam ja, da sam ja, tu se znam bolje nek Srebrenik. Ja njemu kaza, pa znao me ljudi Kreka, novo gdje su ove Hrvati gdje su bili, odozgoj dolazi. Kad ja njemu kaza, pa ja sam gore ko radim, meni on je, njih tamo trojica citavu noć karti igraju, a mi dežuramo sad ovamo u istoj avliji. Ovo je došao, vidite kako ste smjeli razgovarati s njima. Pa rekao da rat još dalje, zato ne bi ovi bili, oni najniži bi zabranio ti da ti ne smiješ progovoriti čovjeku. Ja čovjek odmah, moramo mi za njim, jer sam naveče saznao, ujutro ako nemamo čime, koži, samo pitate vozaoca, vozaoc jedan je bio čovjek je deskara pravi, a krntija je ozgolje sa husina. I mi ujutru tako, pošto reče nemao ništa s vama, mi se trojica sada vječe i ti tako dao, no, to malo. Se Mohamed došao? Ja. Kad je on došao? Pa sinoć. I mi smo, moje sada i pitamo, ujutru, što nema. Mi ćemo mi, rekao sad sa AVO, a kad taj kapetan, kak je on, ovo ste, skot se on to i komu krivo, kako ste smjeli, kaže, pitati, to kako smo smjeli, kaže, ljudi tu, niste smjeli kontaktirati s njima, ja iziđem, on je istragao, taj kapetan bio je tamo po Hrvatskoj, gdje je ovdje došao, ja mislim da je Osmanovića, da je bio Šemsa neki, kako ste kada smjeli razgovarati vi sa HVO-om. Kad meni kaza otkada stoje čovjek meni, to je hranu pošlo njima, to je podnesio ovim, kako oni vojari, kao vojarima, vojnicima, da tamo gdje, nesti tamo, i mi ovima dvojici, a kaza ima ovaj Karić, kaza njima imamo, hajmo dole, imamo autobus, ova s njima. I mi dole pitamo oni u kafani, to je kao ovako. Morane, moramo, stojat ćemo na stepenču, samo da mi ne budemo sad čitav dan u Jagodnjaku, a lijep je dan bio 21. januar. I moja sad i čovjek vići, a što ne bi mogli? I tamo, sad mi smo probučali da stalo nema, oni viće, ovo su oni viće, aga, kakav AVO, nama kao AVO, mislite da, pa ćemo i nek, hoće da iđe trećina autobusa ljudi, dvije trećine prazna, mi sjedemo tu, pa sve naši, nema gotovo nijednog, naša, ovi, sad Bošnjaci, oni su otišli u AVO, to ovaj volce, u njih je 400 maraka tako plata bila, tog vojnika, a u nas 40, i onih 40 nije bilo. Nije bilo ništa. Pa naši prelazili tamo i sada mi se bojali, jer nećemo sad u autobusu čovjek nas pokupi, mi smo došli, uglavnom... Ništa, znači, Begane moj, penziji si koliko, znači već dugo? U penziji sam ja, kad sam mi rekao da trebam ići u penziju sa 40 godina, viče, kakvi ti si imao, još ti imaš, i još meni što imalo bolja plata bila posle rata. 11. godine, 2011. otišao u maju. U penziju. U penziju. I vidim, znači, te mašine i to sve, još aktivno? Bio sam ja rasterio te mašine, nisam imao to posle rata, na željenici, onda nisam. A sad jesu aktivno? Kad sam došao u penziju, onda sam posle ponovo Odmah kuće, ja sad uzmem opet ovo, ali sam odmah gotovo uvijek sam bio, imao zemljišta, nema kuću. Pa ima on, još kopa, radi, ne prestaje. Juče sam posijao djetel neodobno zadarljio sa traktora. Ozbiljno? Posijao pare kada bude kao kuća, ko šta ubize kudi, ono trave. A krompira je? Krompir i oni imaju ovdje. Sve posijao? Posijao ono, posle njih sad sastavljam, evo, išao po najlu, išli za ono, uzeli najlu. Da. Uglavnom, od 11. i kad je rešenje, kad su oni bili tamo. 13. godina već. No, sad je kad su oni tamo, oj, kad ti si trebao da ono rešenje dobio 42 godine, 4 mjeseca i 8 da ono. Znači 2 godine si prekardašio i 4 mjeseca. To sam bio, prekardašio sam bio u vojski. A posebno vojske 28 mjeseci ima. Uglavnom puni stao život 42 godine ovamo. I tako da, eto, hvala Bogu, za sad još duži me ovako koliko more zdravlje, mada nekako sad je već počeo, ne dao tereti se. Zadnju godinu. Prekući sam 3 tone peleta ubacio s kolicima ozgu. Zato je zaštekao. Lete da čovjek si izdole, pa me mišiće malo mi popatalo. Danas bolje? Pa bolje je, mada ujutru mi malo bolje. Ništa. Ne možeš ti da shvatiš da su već godine. Ovako kad vidimo, svi se potecao i vidimo uvijek. Ne, ti se tako osjećaš? Ja. Obično je kažu čovjek je mlad, kako se osjeća. Dobro, i onda u zadnjih par mjeseci, sad je malo nešto. A to je nešto provozno. Nikad on nije bio debel, ali sad još ko smršao. Pa ja sam, u vojski sam bio najdebelji, 104 kile bio, tad sam čim se bio najlakši. Kad sam došao na vojsku. Ja, a postaje 84, 82, tu se kretao, nisam skoro, pa tu i sada možda ne... A to je na njega ovaj mlađi. On i posti i ovo sve da ne debljao. Namjerno, vidite, i posti, radi, a posti, vidite, išli u Mostavu. Kako nešto leći ispod 118 podroga? Ne može dole, jel? Krupne kosti, pa šta ćeš više, ne mogu kosti mršati. Ja, ono, i on za posao njegov tam, kad je on je Banja Luci bio godinu da ona u toj policiji. U obuci, jel? Na obuci i bio je obavezan 2 godine radi i oni su ustimali 2 mjeseca, samo falilo od 2 godine da ne plaća školarina. I on je otuda Sarajevo traži, ono koliko je puno, ali gotovi policajac. Gotovi, ja. I on je hoćeo ponovo na pregled sve u Sarajevo i tam je onda i našu curu i oženio se i tam su kuću napravili, već je kuća da vidi. Napravio kuću, imao auto i sad on bezbjeg je djecu vodi, eto šta ona nam neke vježbe gdje se sada kao je pojaseve, čujemo se. E sad i ne ovo razanovoda, ovo unuka što je došla sada ona već... A unuk je dao njenino ime? Ja, Ajna. A oni imaju na olosak malo više, Ajna. Ajna. A mate izvali Ajna. Ajna. I ovo što je komštinca bila, Nena. To je mati Timina, ona i komšinica bila, a i ona te meni pokapi šta sam lijeka pojel put od nje, srifi. Pa kako rekla, ona imala svoj riječnik u Sarića dole. Opa, tinda, anda, linda, tanda, indulos, pindulos, hapda to. Ali još šta ne iđe, kad stane sa športa spada. To moja pranena. Pranena, ja. To moja pranena. Ja, Tima je Nena, Tima je bila posebno, ona je imala hantalofu. Sibe posebno ljudeskara, mene izbavi iz ratiša. Ma šta se kaže sekirao, šajmo mi Janavoj, kad smo mi otišli, samo su vratiti ime, vidite, odnosno mi tamo. Mene vidite, iskipamo, kiša mene, pokor se traktor, smrće se, ne bi znao, nao sam traktor, ali meni odmah skonta prast. Znao si gdje si otišao, ne znao, tamo je Betica ratiš, tam se ne ide, kaže sam. Pa kakvi, sad ćemo ići izbaviti, imamo po tu. A ja se, poravši, ovdje vam je malo, 10 maraka, 15 traktora, Oda ja tam ponudio čovjek da dovučem žiteva tamo, rekao čini se oko 20 maraka, duplo je. I si viće, neđe se tamo ispod 50-60 maraka. I mi smo otuda natovarili, viće, nije htio, ja sam njem posle duboko bloka, ali neće čovjek da čuje da, ja njeg našao ovamo, mom prijatelju da dovuče, hajde ti kaj sa mnom, sad je on je ljud. A pište je bilo, a ne mogu zići njemu avliju. Ja ću istresti, nekom sujesta, oće kaže mi ćemo da idemo to prije. I takva Tima Rahmetljanice, pa di ti nađe mog Antavasa, on se smije, samo ono, da se njemu dok ne stigu. Antavas, ja. A ovo je bila go strašna, ovo stadipa, i ona je baba bila u ovom bratu, najmlađem. Baba rođali kod kućenje. I ona je bila u Selni Gori, glavna baba. Tima. A nježna mati je bila baba ovome, bratu mene. U Šahmerima gori. Ja, u Šahmerima gori. Ja, i Mehmed je ovdje s kućom. Pa ja, on je... Tu sam, ja, nije se tu rodio. Ja, mene gore. Što je traktorom bio, išao gore negdje u Šahmere. Mehmed. Ovdje piće, jesi čuo za to raspod uopće sve. Ovdje nije se, samo ostaju kurbane. Sve je tuno. Eto onda, Hantavaš, Hantavaš. Opa, Tinda, Handa, Linda, Tindulos, Pindulos, kao dijete, men to utopiloče, nikada to nisam zaboravio. Valja i men to nauč znači. A ono stanu kada oni tanjiri, ono, zvale se udare. I ukućili ilo, pitao ljeto, dole zemlja, tla, i peka, i ono, i sada ono stane iz vječata, ona, ono, a mamo, hajde ti da mi kavu kopljimo. Rastavilo samo ograda, bašta, ono je jedna do druge bio. I ona je to ostala u sjećanju, nije ona zadugo htjela odavde i posla ovdje, ali nije ni ona godina puno imala kad je umrla. Sedifa. Ja, mislim da, ne znam, mislim da je ona mogla biti 5. godište, a me mati bila 20. Tako da, jer je Ismet bio 26. najstariji, 26. godište je bio. I dok kraja se držao Mehmed Alija, ja pomriješi, samo još Kada ima. Tako je, tetka Kada. Ali Meho je ko momak. Meho je na željeznici, posle je bio, imao ovdje vikendce. Meho je, njegova Sabina, ja mislim, ne, Sadina, kako Mehina, bila blagajnica na željeznici. A meni 2 plate za željeznici, ovi jedan potpisao i, a ono, kasnile plate. I ja, glanjao mi koja. I onda ovdje sve povice, ovako, ja znam da je moj obraz čist, a ja glanjao koja. Ja gledam u njeg, pa kakvi ljudi. I u penziji dađem tog čovjeka, vidim, sve ti bio metno ovako u kapu, bio kaže na džumi. Tamo, glavni je on za raspredaju oni harema, za obradu. Imao, ljudi se zovu, i haremi nego... Mezari. Mezarlje, ali i ovo vakufi. Da. Oj, moja, kupi tam gdje ima. A vići, ja znam sepe da je moj obraz čist. Meni 2 plate, 305 i 310. Morao, kad 2 plate kasnile na željeznici. I on divo potpisao. A sada se šef opravdao. Meni viće, vegane, iđi sad ponovo godišnji. I on to gleda, da se govanja s njima gleda. Ja sam duplio još godišnji da, godišnji jedan platam ili još jedan godišnji da ne trebao. Da ti opravda. Da ono opravda. On vidite, evo znam šepe da umene obraz tisti. Eto moj rođo, Vegane, hvala ti. Da kaže nam roti, maksuz ovdje. Sa njim sam neću majstvo. Rahima, hvala ti. Hvala tebi. Evo, ja razumijem, nisi puno nam pričala, progovorila. Ali eto, hajde Bego nam je objasnio. Ali ovo je priča za nas, sve. Za ovo samo tamo što nisam rekao kakva je razlika, 76. i bilo 87. Znači za 11 godina. Žena nas odvela kao zalađije univerzitet. A kad smo otišli 87. našao direkciju železnice, za misa Trncini. Našto one piju kavu, mlade, sve pogleda, vidite, ti si iz druge države, ti, oko mene se Beograd krenuo. Nema posla nikakav, Jugoslovenska zajednica piše, ja došao tam da stručni ispit dadnem. Ti si kao iz druge države, pokušaj tamo. Kako druga država piše? Ti kaže, nema ništa ovdje, ti iz druge države. potpuno drugi svijet, tam. Okrenula se. Došlo ovdje, ovdje koji je bio ovdje, slep jedan, bio je Hrvat, tada. Marko tako, a Bregane, nije tako, ma joj Marko, nije svijet, on je isti, ja bio 76. Žena nas odvede i vrati se, u kućima, ovi sad viče, ti si iz druge države, a država ista. I tako da je to pripremljeno, sve ovo se napravljeno, prije pripremljeno. Rasulo bilo, jel? Sve to. Spremljeno rasulo. I na liniji kad sam bio, se dogovorimo, viknije, imao jedan glas blizu mene, ovaj, kako kume. Čemo, noća se, mi niko nema da smije palat metka, nema ni oni neće od tuda. A bilo oni što zarijeva, odmah jednog je bilo, čovjek popio se na živicu, sunčao se. Došla kontrola, on kinuo sve sa sebe, on ih otjera, vidite, nešto ovdje nam da ide to izviđanje. On će na nas i udoste. A vidite, to otuda ja. On je Almir iz Srebrenika. Tako da je bilo, znači, ljudi imao svudje. Svega, ja. I poštovani gledalci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine, komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim i najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče, drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.